Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. Sredinom prošle godine u Podstrani su započeli 20 milijuna kuna vrijedni radovi na uređenju obale od ušća Žrnovnice do Lučice u Strožancu. Ideja o uređenju obale u Podstrani stara je gotovo 3 desetljeća. Riječ je o zahvatu na 385 metara obale koja je trenutačno bez ikakve namjene. Radove su financira Splitsko-dalmatinska županija, pa je gradilište u pratnji načelnika općine Mladena Bartulovića jutros obišao župan Blaženko Boban. Obiteljska ili domaća plaža, kako je nazivaju Podstrani, trebala bi biti dovršena do početka ljeta. Biti će to jedna od najljepših i najmodernijih plaža u Dalmaciji, kaže to načelnik najmlađe hrvatske općine Mladen Bartulović. Šta dobivamo kad taj projekt završi? Dobivamo jednu krasnu obiteljsku plažu. Tako smo i definirali kroz našu prostorno-plansku dokumentaciju i kroz natječaj na koje smo se prijavljivali, koja ima sve ono što treba imati obiteljska plaža. U sklopu te obiteljske plaže je već dječje igralište, znači odgovarajući pristup, odgovarajući parking, dječje igralište, dva odbojkaška igrališta, plaža za djecu i za odrasle sa posebnim potrebama i invalidne osobe, za odrasle uz ovu baluta, svi oni mogući sadržaji koji trebaju biti na plaži, dakle svlačionica, tuševa, naravno da smo tu gledali ovaj segment da će doći pametne klupe, u sklopu toga segmenta tuševi, kovanice isto dolaze na solare i tako dalje. Radovi na njezinom uređenju kao izgradnji pratećeg sadržaja na potezu od ušća rijeke Žrnovnice do sportske lučice u Strožancu u dužini od 350 metara vrijedni su nešto više od 18 milijuna kuna. Moj je cilj da svih 18,5 ili 19 milijuna osiguramo iz van proračunskih sredstava, dakle van proračuna općine Podstrana. Građevinski fakultet u Splitu izradio je idejno rješenje, a općina je ishodovala sve potrebne dozvole za početak radova. Za sad smo imali nekih 7 milijuna kuna situacija koje su već plaćene i to smo financirali sve van proračunskim sredstvima. Dakle, moj cilj bio i ljudi oko mene, moga tima, da ovaj projekt apliciramo i na županiju Splitsko-dalmatinsku, na njihove natječaje, na natječaje Ministarstva turizma, Ministarstva regionalnog razvoja, fondova Europske unije, Hrvatskih voda, Ministarstva branitelja, raznih agencija i do sad smo po potpisanim ugovorima uprihodili nekih 5,5 milijuna kuna. Uz 270 parkirnih mjesta, koliko je predviđeno ovim projektom u sklopu plaže, uredit će se i 6,5 tisuća četvornih metara zelene površine. Te zelene površine, napamet govorim sad nekih 250 stabala, 500 grmova, 5000 sadnica mediteranskog bilja. Sad ćemo vidjeti, jer mi znamo da su ljeta vruća, hoćemo hortikulturu u dogovoru sa strukom i izvođačima ostaviti za na jesen, ali 90% svih drugih gradova će biti završeno. Na prostoru od oko 3000 četvornih metara nalazit će se i prikladni ugostiteljski sadržaj. Sukladno građevinskoj dozvoli, sukladno prostorno-planskoj dokumentaciji imamo jedan dio prostora koji nije bio prostorno-planski definiran. Radi se o cca 3000 kvadrata, gdje smo sukladno odluci općinskog vijeća koja je donesena u 12. mjesec krenuli izmjene dopune upua od rijeke Žrnovnice do hotela Lava. Ciljanje da znači izrađivači plana kroz prvi mjesec daju svoje stručne prijedloge. Nakon što se usuglasi općinsko vijeće, ićemo u izmjene dopune toga prostornog plana, tako da ćemo na tom prostoru imati predviđeno nekoliko kvalitetnijih ugostiteljskih objekata. Mi smo sudjelovali preko 3 milijuna kuna, sudjelovat ćemo i u 2018. godini. Zašto? Jednostavan razlog. Ljudi žele nešto lijepo napraviti tu na domak Splita i moram reći da će to zasigurno biti okupljalište gotovo pa autotonog stanovništva. Ovog našeg ovdje ljudi koji žive u ovom bazenu, zasigurno će to biti plaža njihova, reći će ovo je naša domaća plaža. Ona na neki način i vodi i nosi naslov radni domaća plaža. Tim projektom od rijeke Žrnovnice do Lučice dobiva se 15.000 kvadrata nove pješčane plaže, znači kad obiđemo taj teren, znači pijeskom iz mora koji se tu godinama, desetljećima i stoljećima nakupljao, tim pijeskom će se nasu taj kameni pojas koji je sad već napravljen i čije konture ćemo vidjeti na terenu. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban najavio je kako će sličnih projekata na potezu od Trogira do Omiša biti još. Ali moram reći da je ovo jedan od sastavnih dio, to što nismo tamo uspjeli reći, jedan od sastavnih dio projekata na cijelom potezu od Trogira pa gotovo do Makarske. Niz ovakvih projekata postoje, negdje ih još nema, županija će ih na neki način doraditi i već sada smo
sa sveučilištem u razgovoru, da našim sveučilištem u razgovoru da osmisli ovakve projekte kompletno od Trogira pa gotovo do Makarske. Općina Postrana ima pripremljenu svu dokumentaciju i čeka raspisivanje javnog natječaja u sklopu urbane aglomeracije Splita u prvom kvartalu ove godine. Novcem dobivenim na tom natječaju planira urediti biciklističke staze u sklopu ovog projekta, a za tekuću godinu već je osigurano i 6 milijuna kuna za neometan nastavak radova koji bi trebali biti završeni do lipnja ove godine. Kaštelanski gradonačelnik Denis Ivanović potpisao ugovore sa 120 učenika i studenata koje će grad temeljem provedenog natječaja ove školske, odnosno akademske godine, stipendirati. Grad Kaštela za ovu školsku, odnosno akademsku godinu, osigurao je 20 učeničkih te 40 studentskih stipendija najuspješnijim školarcima i studentima, te još toliko prema socijalnom statusu. Učeničke stipendije iznose 400 kuna mjesečno, a studentske dvostruko više. U proračunu za ovu akademsku godinu je izdvojeno 800.000 kuna, pa ja se nadam normalno kako nam budu prihodi rasli, da ćemo vjerovatno i moći narednih godina podignuti i iznos stipendija. Bio je naravno veći broj prijava, pošto dajemo stipendije po dva kriterija, znači po izvrsnosti i po socijalnom statusu. Nekako smo to podijelili 60 po jednom, 60 po drugom kriteriju. To što sam naglasila i malo prije, posebno mi je drago da se manje prijavilo po socijalnom statusu, a da se puno više učenika prijavilo prema kriteriju izvrsnosti. Na kraju je gradonačelnik svojom odlukom ostao u tom broju 120, dakle onim svim studentima i učenicima koji su zadovoljili kriterije, odnosno prešli prag po bodovima, su dodijeljene stipendije, iako prvotno nije bilo tako planirano. Kako se u Kaštelima razvijaju kvalitetni mladi ljudi, najbolje govore prosjeci ocjena onih koji su se javili na gradski natječaj o stipendiranju. Kod učenika to su sve prosjeci iznad 5.0, a kod studenata svi iznad 4.5. A evo što Kaštelanima znače stipendije i na što će ih potrošiti. A bit će da će biti najviše na gorivo i na kave. I to je to druženje s prijateljima. Potrošit će se vrlo brzo. Dobro mi dođe za, ne znam, knjige ili izlaske i tako to. Meni ova stipendija dosta znači, ne samo s financijske strane, nego mi je vrlo drago što grad podržava mlade koji se obrazuju i koji misle na budućnost, a i time potiču, osiguravaju dobru budućnost grada. Stipendije su samo dio kaštelanskog pronatalitetnog programa. Kaštelanske obitelji koje dobiju treće ili svako iduće dijete od ove godine primaće novčanu potporu grada za vrijeme korištenja porodiljnog dopusta, a do treće godine života djeteta. Predviđena gradska potpora iznosit će 500 kuna, a za sada je u gradskom proračunu tu svrhu osigurano oko 200.000 kuna. Osim ovih stipendija pripremamo normalno i nešto kulturno za mlade u pripremi dokumentacija za kulturni centar za mlade u Kaštel Lukšiću, također za djecu, evo i zadnjih dana smo dosta radili i ove dječje parkove. Toga ćemo normalno i u ovoj 2018. godini još izgraditi i napraviti. A evo i sama ona odluka o porodiljnim naknadama kaže da dosta brinemo o natalitetu, o djeci i mladima u Kaštelima. Među brojnim projektima usmjerenim obiteljima i djeci jest i otvaranje novih dječjih vrtića. Tako bi se ove godine u Kaštel Štafiliću treba otvoriti jedan novi vrtić, a postojeći u Kaštel Lukšiću proširiti. Iako su Božić i doček nove godine za nama, adventskog ugođaja u Splitu neće nedostajati još dva tjedna. Naime, na adventskoj infrastrukturi nastavit će se sportska fešta, ona vezana uz Evropsko rukometno prvenstvo koje se igra u splitskoj Spaladium areni. Kada završi sezona sunčanja i kupanja, Splićani se započnu pripremati za adventske radosti. S prvom burom gradom zavlada božićno novogodišnje ozračje i svi s nestrpljenjem čekaju kućice, kuhano vino, kobasice uz brojne kulturne sadržaje. Ovog adventa splitski gradski oci odlučili su se za jedan novi koncept prema kojem su smanjili broj ugostiteljskih objekata na rivi, a neke sadržaje prebacili na druge gradske lokacije te ih specijalizirali za posebnu publiku. Riva je interesantna, zanimljiva, svima je draga i njoj ne treba novi sadržaj. Ljudi se na rivi osjećaju lijepo i sa programom i bez njega. Međutim, treba živjeti zaboravljene i napuštene prostore. Vidjeli ste sami, ovaj prostor Đardina je svih ovih godina bio naprosto jedno mjesto koje je u mraku, su ljudi zaobilazili. Danas je postao ne samo djeci koje smo pripremili tu božićnu bajku, nego je postao interesantan mnogim ljudima koji u kasnim večernjim satima, to ste vidjeli, uživaju u
ozračju. Bez kućica, bez kobasica, bez glazbe, samo je lijepo. I to je ono što želim. Osim na rivi i u Đardinu, te u sveučilišnom kampusu, adventske fešte u buduće će se organizirati i na drugim lokacijama u gradu. Nije grad samo riva. Vidjeli ste kad su bile velike južine da se na rivi nisu ljudi okupljali jer je bilo prilično teško doći na to jugo kad se i more prilivalo. Međutim, ovdje ispred galerije umjetnina u Đardinu je bilo doslovno tisuće ljudi jer su bili zaklonjeni od tih vremenskih nepogoda. Sljedeće godine ćemo osvajati i druge prostore poput nekih Đardina izvan centra grada. Ove godine smo se prebacili na kampus zahvaljujući suradnji sa sveučilištem. Želim ugođaj Božića u cijelom gradu, ne samo na rivi. Riva nije samo, Split nije samo riva. Činjenica je da Split, bez obzira na izvrsne turističke rezultate koje ostvaruje, svojim adventom ne može konkurirati velikim europskim gradovima. S brojnim poteškoćama bori se i Veliki Zagreb. Zbog toga su Split i Zagreb odlučili surađivati upravo na polju svih budućih adventa. Činjenica je da su i naši hotelijeri zabilježili ove godine povećani rast i okupaciju naših hotela, što nije bio slučaj prošle godine. Zagreb također ne zna gdje će sa ljudima i sa gradonačelnikom gospođom Martinom Birnfeld smo dogovarali kako ćemo sljedeće godine na sajmovima zajednički nastupati. Hrvatska je premala da bi reklamirala samo advent u Splitu ili advent u Zagrebu. Zagreb mora pronaći novo tržište, a mi smo se tu ponudili kao partneri. To smo dogovorili. Mi ćemo ponuditi advent u Hrvatskoj. Advent u Splitu tek je u povojima, prostora za napredak ima. Građanima ne preostaje ništa drugo nego da iskušaju sve što im se nudi, ali i da predlože što bi oni željeli vidjeti i okusiti za nekih narednih adventskih svečanosti. Bilo građana, poručuju Splitske gradske uprave, uvijek će rado osluhnuti. Još do blagdana Sveta Tri Kralja imate vremena, ukoliko se zateknete u Imotskom, ubaciti koju kunu u škrabice imotskih čestitara. Naime, 17. godinu zaredom pod vodstvom poznate imotske humanitarke Vesne Ujević, 15 najmlađih Imoćana prikupljaju novac za potrebite vršnjake. Do sada su prikupili 17.000 kuna. Nedostaje im još 3.000 kako bi ispunili ovogodišnji plan. Čestitari, čestitari, zovemo se mi, dajte nam kartene jednu ili dvi. Ima djece koja gladuju, ali uz našu pomoć se raduju. Na popularnu božićnu melodiju mali imotski čestitari sami su izmislili svoje stihove, nadajući se da će im pomoći u prikupljanju novca za siromašne. Već 17 godina i po kiši, snijegu, buri i jugu, ovi imotski mališani skupljaju novac za siromašnu djecu. Nije im teško božićne praznike provesti s poznatom imotskom humanitarkom Vesnom Ujević. Bitno im je, kažu, da su njihovi siromašni vršnjaci zadovoljni i da, barem na neki način, osjete duh Božića. Ove godine imotski čestitari krenuli su u svoje pohode 17. put. Počeli smo 2000. godine. U tih 17 godina promijenilo se nekoliko generacija djece. Bude ih obično 10, ove godine ih ima 15. Iz prve generacije čestitara imamo sad jednog svećenika. 2018. reče svoju mladu misu. Tako punoljetnost čestitara će biti okrunjena tako jednim lijepim događajem na koji sam ja osobito ponosna. Djecu uzrasta od 4 do 13 godina nije bilo teško skupiti. Oni, kaže Vesna, jedva čekaju početak akcije. Ljudi su neki bezobrazni, tako da... A ima i onih koji nisu? Pa više ni daje nego što ne daje, nego neki se rugaju s time da su oni siromašni, nego ovi što nemaju ni za hrane, a ovi su kafićima i govore su siromašni. Kako ti priđeš ljudima u kafićima? Jel ti... Priđemo za stol i onda govorimo, skupljamo za siromašne i kažemo mi smo Svesan Ujević, pitajte ako nam ne vjerujete, tako. I vjeruju li vam? Neki jesu, neki nisu. Mislim, oni koji nju znaju, znaju da smo mi njezini, čestitari, da skupljamo. Najprije se predstavimo župi na misi na Svetog Stjepana.
i onda hodamo do Tri kralja po gradu, prikupljamo priloge od kojih jedan dio ide za misije jer školujemo 12 djece u Kongu s tim novcima. Onda jedan dio dajemo za izgradnju centra za hagioterapiju, a ove godine sve što prikupimo iznad te sume koja je već određena prikupljamo za jednog dečka iz Imotskog koji je prije točno godinu dana nastradao i njegovo stanje nije baš najbolje i veliki su troškovi rehabilitacije, tako da evo, mi smo nekako u svojoj glavi odredili prikupit za terapijsko biciklo koje će njemu itekako dobro doći i smanjiti troškove njegovoj obitelji. Baš mi je drago što sudjeluje i ponovit ću ovo što je Lucija rekla. Neki su ljudi bezobrazni, neki znaju, neki mogu dati po 200 kuna i po više, tako da skupimo dobro. A nekad neki reagiraju, rugaju se i nekad pitamo i oni kažu da se siromašni nego ovi što trebamo skupljati za njih. U svakom slučaju ili više onih koji vam daju novac ili? Pa više oni koji daju. Hoćeš i do godine sudjelovati? Pa hoću. Pa ljudi se već navikli na nas, smiju se. Ako nemaju nekih novaca pri sebi onda barem iščačkaju koju lipu. I malo se zezaju, tako da evo, grad je zahvaljujući ovoj djeci ovih 15 dana znatno veseli. Jel se veseliš kad ti ljudi ubace novac u škrabicu? Da. Kaže mi, koliko ti znači ovo sudjelovanje? Pa puno, zato što neki ljudi nemaju ništa jesti, nemaju novca ni ničega, a meni je drago kad mi neko vi u teglicu stavi novac, zato jer puno mi to znači baš. Mali čestitari do sad su skupili 17.000 kuna. Cilj im je, kažu, zaokružiti na 20.000. Ukoliko vas put nanese u Imotski i sretnete dječicu u biblijskim odorama, ne libite se otvoriti novčanik i u njihove teglice ubaciti makar najsitnije kovanice. Ova djeca bit će vam zahvalna. Evo nas i u sportskim minutama. U sklopu 12. kola druge ABA lige košarkaši Splita u četvrtak u 18 sati gostuju kod Zrinskog. Kako teku pripreme i što žuti očekuje od susreta, provjerili smo na Gripama. Košarkaši Splita će i u Mostaru tražiti pobjedu. Međutim, to neće biti nimalo lako jer je Zrinski iskusna ekipa koja svaku utakmicu igra na način koji njima najbolje odgovara, a upravo je to istaknuo strateg žutih. Čeka nas iskusan protivnik koji zna nametniti svoj stil igre. Izuzetno su opasni na piku. Imaju jednog Princa i Sokolovića koji znaju podvaliti loptu, koji dobro igraju, lopta im dobro ide. Izuzetno su racionalni, pametni, ne srljaju. I kažem, njihova po meni najveća kvaliteta je što znaju svaku utakmicu igrati na način onako kako njima odgovara. Mi svaku utakmicu pokušavamo, idemo na pobjedu, tako ćemo ići ovaj put. Ključ je zaustaviti njihovu pick and roll igru. I po meni oni su izuzetno dobri u napadačkom skoku. Znači ne dopustiti da imaju drugi napad jer onda iz tog drugog napada te ponovno muče, ponovno igraju pik, otvaraju se neke rupe i onda je to teško braniti. Zrinski je u naletu, pobijedili su zadnjih 5 utakmica u nizu i žutima ovo gostovanje neće biti lako, naročito nakon visokog poraza na zadnjem gostovanju u sklopu druge ABA lige kod Vršca. Dodatan problem ekipi Splita stvaraju i neke ozljede. Kanajet ide na operaciju uskoro, Omrčen također ide na operaciju, Omrčen zgloba. Kanajet koljena. I vjerojatno oni su izgubljeni za ovu sezonu. Što se tiče ostalih, imamo problema sa Jukićem, koji nije s nama bio ni u Vršcu. On je, ima jednu nezgodnu ozljedu, stopala. Prema tome, on neće biti u sastavu ni sutra. Za ostale moramo vidjeti, još večeras imamo treninga.
Bez obzira na sve, žuti će u Mostaru ići na pobjedu, baš kako to pokušavaju u svakoj utakmici. Sa Splitom već neko vrijeme trenira iskusni Bruno Šundov, a Skelin se osvrnuo i na mogući njegov angažman. Bruno je došao tu, on trenira s nama već određeni period, nekih desetak dana. S obzirom da on, da je, radi se o igraču već koji ima želju da pomogne, on je na zalazu svoje karijere. Ja bih volio da mi vidimo to kroz utakmice u kakvom je on stanju i koliko može pomoći. Vidi se da je, da, naravno da godine su uzele svoje, nije više u cvijetu mladosti, ali s druge strane vidi se isto tako da on ima puno iskustva, ima puno sigurnosti sa loptom u rukama i puno kvalitete. Pa što se mene tiče, ja bih u svakom slučaju probao, meni je teško pokazati koliko igrač može samo na osnovu treninga. Ali to se ne radi se isključivo o meni, kažem, moramo prvo vidjeti kako je njegovo stanje fizičko. Nije lako igrati dva puta tjedno. Na sutrašnji susret u Mostaru, ali i dosadašnji tijek sezone, osvrnuo se Splitov Mike Scott. Moramo biti koncentrirani svih 40 minuta. Imamo veliki talent i odlične trenere koji nam daju dobre upute, ali mi moramo izaći na parket, biti fokusirani na utakmicu i izdržati koncentraciju do kraja susreta. Mi možemo igrati puno bolje nego što je to bio do sada slučaj. Nismo dobro ušli u sezonu, ali sada igramo sve bolje i bolje i to trebamo zadržati. Tek je siječanj i imamo dosta vremena. Još je puno utakmica pred nama, ali vrijeme brzo leti i moramo početi odmah. Time goes fast, so need to get on it now. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći i na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.